U zdravom tijelu zdrav duh, kaže stara narodna izreka. A jedan od najboljih načina za održavanje zdravlja i jačanje imuniteta jest i konzumacija meda. Ali domaćeg, pravog, kvalitetnog, s hrvatskih pašnjaka i šuma. Upravo je takav onaj koji kroz projekt Školski medni dan dolazi u ruke naših najmlađih. Med najviše volim jesti na kruhu i pa fin je, volim ga. A med prave pčele, a to je jelo, to je hrana koju mi jedemo. I zašto je med zdrav? Ne, to ne znam. A dok god je sladak i fin, djeca ga vole jesti u tim godinama i ne moraju znati previše detalja. Stavljam ga u šaj, jedem ga samog, s kruhom. Znaš li zašto je med dobar? Za zdravlje. Osnovna škola Nikola Andrića, kao i sve osnovne škole grada Vukovara, kojima je osnivač grad Vukovar, od ove školske godine su omogućile svakodnevnu konzumaciju meda i taj se projekt pokazao izvrstan, ne dobar nego izvrstan, jer od onog početnog nesigurnosti kod djece hoće li uopće konzumirati med koji im je na izvolte svakodnevno u slobodno vrijeme kad god oni to žele, taj med je postao njima da se zamjena za slatkiše, za nezdravu hranu. Kad osjete potrebu za energijom, za šećerom, za slatkim, oni siđu u boravak, uzmu prepečeni kruhić, na njega toknu par kapljica meda i to pojedu. Med konzumiramo i kod toplih napitaka. Mi smo u šemi mlijeka, voća, tako kada mlijeko kombiniramo sa medom, čaj i voće, to onda bude izvrsno. Mi smo zadovoljni što je ovaj projekt pokrenut od strane grada. Možete zamisliti kad oni svaki sat odlaze, svaki odmor koriste taj med. Recimo, ako im nije dovoljno slatko mlijeko ili čaj, oni ga koriste i sebi dodaju. Znate, djeci nikad nije dosta šećera, odnosno ovog pravog šećera iz meda. Ja. I što bih želio naglasiti, evo priznajem, zaboravio sam ove područne škole uključiti taj med. Mislim, djeca su prenosila tu vijest i roditelji me odmah zovu: e, niste poslali med u područne škole. Tako da smo morali brzo reagirati i med, znači, se konzumiraju u područnim školima. Sve one detalje o sastavu meda i zašto ga trebamo konzumirati trebaju i znaju odrasli. Dobro je da djeca dobiju taj med. Mi kao udruga pčelara Vukovar 91 ušli smo u program sa gradom i sa dječjim vrtićima, tako da sva djeca u školama jedu naš domaći med ispravan i djeca u vrtiću tako jedu med. Sada je prva generacija koja je došla iz vrtića u škole, koja je već u vrtiću jela med i sad će nastaviti dalje i dobit će sad svako dijete po jednu teglicu meda od naših pčelara koji proizvode na ovom području i koji su organizirani u udruzi i imaju, nositelji su markice Med hrvatskih pčelinjaka. Kako vi kao pčelari komentirate to da su djeca konačno dobila na ovakav način med? To je dobro, promocija da se djeca zdravije hrane i da prelazimo na zdraviju ishranu. Taj naš projekat je mjerljiv, tako da ćemo vidjeti koliko će ta djeca izostajati manje iz škole radi zdravstvenih problema kao što su imali do sada. Med je dobro jesti, znači preventiva. Med nije čudotvoran lijek, da bi on sad kad se razbolimo idemo jesti ovaj med da ozdravimo. Med će u tim periodu pomoći, ali med se treba konzumirati cjelogodišnje. Znači, med sadrži sve minerale i ove peludna zrnca koja nama odgovaraju i koji su sa našeg područja. To vam je, med vam je kao i vakcina koju dobijete za prehladu. Znači, u malim količinama kad dobijete peludna zrnca ambrozije i tih ostalih alergena koji se nalaze u medu, to vam je kao vakcina. Kako ga ispravno jesti? Med ispravno jesti znači da ga uzmete u usta i da se otopi u ustima, jer preko žlijezda slinovnica najprije dođe u krv. A koliko je hrvatski med kvalitetniji od uvoznog, znaju i u Ministarstvu poljoprivrede. Stoga su prošle školske godine odlučili pokrenuti projekt Školski medni dan, kako bi roditelje dodatno potaknuli da djeci daju upravo hrvatski med.
Svaka škola je pozvana da sudjeluje u ovom procesu. Prošle godine je bilo 36.000 staklenki riješeno, ove godine računamo da bi trebalo biti barem toliko. Broj pčelara razrastali smo da svako ko je zainteresiran na području županije može sudjelovati u tome, to se ne određuje centralno. Osnovna premisa ovoga projekta je da na domicilnom području domaći pčelari pasiraju med. Prema tome koliko god se javi, to uopće nije određeni broj. Dakle, što više, to bolje. Naravno da onda količine nisu velike, ali nama je u većem interesu da pčelari, recimo ovdje iz Vukovara, dobiju upravo med sa ovih područja i dakle da škole iz područja Vukovara dobiju med upravo od pčelara sa područja Vukovara. To je osnovni cilj. Za prošlu godinu je Ministarstvo poljoprivrede izdvojilo 1,5 milijuna za taj projekat. Bilo je uključeno preko 400 pčelara. Prva je godina, ove godine bit će puno više pčelara. Škola, ne znamo točno koliko će se to odazvati, to ovisi o osnivačima, ali ovaj projekat će zaživjeti od sada pa nadalje i držimo da u svakom slučaju ovo je jedan od najkvalitetnijih projekata Hrvatskog pčelarskog saveza, Ministarstva prosvjete i poglavito Ministarstva poljoprivrede. A ova škola gdje se sada nalazimo je puno osvještenija u konzumaciji meda od svih drugih u kojima smo bili, tako da ovdje što ćemo danas vidjeti da ovdje djeca već od vrtića, škole, osnovne, svaki dan jedu med, to je puno veći iskorak nego što smo bilo gdje doživjeli u Hrvatskoj. Zahvaljujući kampanji na policama trgovina više nije problem prepoznati koji med dolazi iz hrvatskih pčelinjaka. Mi smo na posljednjem sastanku koji smo imali nedavno, mislim prošli tjedan ili prije 10 dana, dogovorili da će Ministarstvo poljoprivrede ovoj godini malo još značajnije poduprijeti projekt nacionalne staklenke za med kako bi se što više naših proizvođača uvelo u takav sustav. To je sustav koji omogućuje i jedinstvenu i specifičnu oznaku i specifično pakiranje za potrošača, sve potrebne informacije, zna se koji je medar proizveo med, koji su njegove sastavine, mislim da doprinosi dobrom i prepoznatljivosti i promociji hrvatskog meda kao vrlo vrijednog i kvalitetnog. Također, evo, uveli smo školski medni dan i to uz podršku vlade, uvijek je takva odluka na sjednici vlade. Ove godine smo u Vukovaru, to mi je posebno drago što smo u našoj Hrvatskoj najistočnijoj Vukovarsko-srijemskoj županiji. Pozdravljam sve pčelare Vukovarsko-srijemske županije, a njih je hvala Bogu mnogo. Nakon nekoliko godina, ove se godine napokon bilježi pad uvoza meda. U prvih 6 mjeseci čak 57% manje meda je uvezeno. Izmijenili smo pravilnik na način da se vidi koji je med miješan, koji je med, pa evo možemo to tako reći, isključivo hrvatski, bolje se raspoznaje i kvaliteta i porijeklo što se tiče naše zemlje, što se tiče EU i što se tiče meda iz trećih zemalja, osobito što se tiče miješavina meda. Trenutno su u projekt uključeni prvašići, njih 40.000 u čitavoj Hrvatskoj, a ministrica najavljuje i širenje projekta na ostale učenike.